Anastasija, jesi ti meni maknula podočnjake sa slike? Stvarno? Joj, posao da uredi sliku, ona valjda micala podočnjak. Kako si to napravila? Daj da ja skinem tu aplikaciju, da inače znam napravit. I onda idu kao slike, svako jutro svježe, baba prestala da pije. Ono, kese, povrate se. Ajde, serije, li ti koristiš neke aplikacije kad slikaš za story? Ne. Ti baš naš podočnjake, ne znam kako. Gle meni kese. Ali naš kakav sam ja kad se nasmijem. Vidio? Bože, katastrofe. Ima li negdje u BG-u da uklanjaj podočnjak? Ja jesam to radila. Ti si to radila? Ja. Jesi ti sklonili baš ili? Pa, pokazat ću ti sliku prvi pa i vidiš mu sad. Nisam spavala 5 dana. Kako ti izdržiš da ne spavaš 5 dana? Jel kokain ili nešto drugo? Pa ne. Ne sam ti odam sanje. A ovaj, jel baš dobro to odrade, a? Da, i uopće ne boli. Isti lud, boram ti botoks neko roka u podočnjak. Nije botoks. Nego šta ti stave? Stavlja se hialuron. Hialuron, pa što nisi. A šta je to? To ti je nešto natapkaju i ti nemaš emociju. Ko ona sinoć što je bila? Bila neka riba iza nas, toliko si izbotoksirala, ovako. Pjeva, ide pjesma, samo joj se pomeri donja usna kad hoće nešto da popije. A ona nema facijalnu ekspresiju, znači ona je toliko ispeglana, ona ovako stoji. I tu nema, samo je kad uzme da pije, može popit malo, ali ovo gore smije se, ali se ne smije, razumiješ? Ova gornja, e to ti urade i te podočnjake ti zabetoniraju i ti ako ih imaš, ti ih nemaš. Ne. Čekaj, stvarno sve se to može napraviti, ali ima nešto na prirodan način da ti bar... Ima na prirodan način, legneš u 9, probudiš se ujutru u 8 kad zapjeva pjetao i umiješ se. A ako ćeš prirodno poslije 2 litre džekija da ga nemaš, nema, volim.